Prije desetak dana član streljačkog društva Vinkovci Martin Jozić postao je seniorski prvak Hrvatske u disciplini zračni pištolj. Na velikom uspjehu čestitao mu je danas i vinkovački gradonačelnik Ivan Bosančić, upriličivši prijam za njega u gradskoj vijećnici. Kad sam ušao u finale, već sam bio sretan, ajmo reći da sam uspio, ostvario neki cilj. A povjerovao sam počeo da sam prvak tek kad je bilo proglašenje. Kroz sport najbolje promoviramo Vinkovce i zato evo, hvala svima onima koji su sudjelovali u ovoj medalji, jer tu je i sav onaj suport od trenera, od uloženog truda i vremena gdje smo došli u priliku da Vinkovci se upišu na kartu kao prvaci, zahvaljujući kažem, jednom dugogodišnjem treniranju. Prvo je ovo seniorsko zlato za Martina, ali i prvo za Vinkovce. Nakon 10 medalja u mlađim kategorijima, kadetskim i juniorskima, osvojio je konačno i jednu medalju zlatnu u seniorskoj konkurenciji. To je za nas veliki uspjeh. Možda se nismo i nadali tome, ali rezultati koje je imao u zadnjoj godini pokazuju da je moguće i to dostići. Mnogo rada i treninga se krije iza ove medalje, no tu se ne staje. Sportska priča za ovog 18-godišnjaka tek počinje. Cilj je za budućnost mnogo veći – olimpijske igre. Sutra je na rasporedu 24. kolo 3. Hrvatske nogometne lige Istok. Nakon pobjede u Čepinu, vodeća Cibalija na svom terenu dočekuje Bjelovar. Igramo kući, mi smo naravno svaku utakmicu favoriti, prvi smo na tablici i dolazi jedna ekipa iz donjeg dijela ljestvice i sve osim naše pobjede je bilo jedno veliko iznenađenje. Idemo nastaviti ovaj niz bez poraza, smo krenuli s Bjelovarom, pa ja se nadam da sad neću nastaviti dalje s tim. Tomić zbog ozljede ne može računati na Mrkonjića, ostali u splačionici su svi spremni i željni igre. Ono o čemu se najviše priča u posljednje vrijeme vezano za Cibaliju je nedobivanje licence za drugu ligu. Ta vijest neće utjecati na igru nebesko-plavih, mišljenja je Tomić. Nadam da neće utjecati, ipak iako se to ne tiče nas, rečeno je, smo predsjednik rekao kad smo započeli zimske pripreme, da će licenca biti riješena, tako da nema razloga da ne bude do toga, ja vjerujem da će se to sve ispuniti. Utakmica je na rasporedu sutra s početkom u 17 sati. U isto vrijeme Ivankovački Bedem istrčati će na teren u Jurjevcu gdje će odmjeriti snage sa Zrinskim. Treći predstavnik najistočnije županije, Vukovar 1991, igra u nedjelju. Igrači Željka Mažara pak bodove spasa love na domaćem terenu protiv Slavonije.